Dobar dan i dobrodošli u još jedan video. Danas je sa mnom moja prijateljica, plesačica, kolegica, mama Karla, koja uskoro će i roditi zapravo brzo termin. I danas ćemo s vama odraditi nekoliko vježbica koje su super samo za održavanje malo forme tokom trudnoće. Ostanite s nama. Krenut ćemo s prvom vježbom koja je vrlo jednostavna. Znači, komotno se smjestite, sjednite, ravna leđa, izdužen vrat i radit ćemo samo udah, izdah i pomoći ćemo si s rukama. Udah gore, udah i izdah dole. Odlično. Još jednom udah i izdah dole. Dunga leđa cijelo vrijeme, još jednom. I izdah. I zadnji put, ostani gore, udah. Držiš. I dovedi ruke ispred sebe, ravno, tako je. Odlično. Sad u ovoj poziciji. Pomalo da kukiće razgibamo, samo ćemo zibat naprijed i zibat nazad. I to ćemo ponoviti nekoliko puta. Tako, odlično. Dokud možeš. Ovisi o trbuščiću. Polako, još jednom. Odlično, i zadnji put probaš malo jače. Zadržiš i pustiš nazad. Super. Sljedeće što radimo, postavljamo ruke ispred sebe i otvaramo bočno. Ali istovremeno dok to radimo, radimo male kružiće. Prvo prema naprijed i dovodimo ruke ispred sebe. Tako je. I nazad na početnu poziciju. Vraćaš, opa. Malo koordinacija. Tako, i još. Malo da ruke ipak pripremimo za bebača koji dolazi. Tako. Mama Karla, ide to i nazad, hop. Ok, i sad spustimo lagano uz tijelo. Stisnemo sve mišiće koje imamo u rukama i samo titramo na dole, tak, cak, cak. Kao da želimo potisnuti nekakvu masu koja je između naših ruku i nogu. Čvrsto, da još malo aktiviramo. Jel osjetiš ruke? Super! I ruke i leđa. Odlično. To je to. I udah na gore, udah. Izvuci visoko. Tako. Pusti malo dole ruke, samo diši. Ok, malo zatvori oči. Izdulji još malo vrat. Malo pogled u desno, pa u lijevo. Čisto da se još malo vrat opusti. Odlično. Lagano otvoriš oči. Tako, nasmiješ se. I to bi bilo to. Ok, ekipa, imamo još nekoliko vježbica koje su super za vaše noge. I jedino što vam treba je nekakva prostirka i da legnete i to je to. Možemo krenuti. Karla, znači bitno je da si na laktu, tako, dugačak vrat, odlično, tako da su nam leđa što ravnije što mogu biti. I samo odižemo koljeno od koljena, odvajamo sporo gole i sporo dolje. I gore i dolje, tako je, odlično. To ponovimo jedno 10-ak puta sigurno. Tako je. I to bi bilo to. Sljedeću vježbicu koju ćemo raditi je isto tako u ovoj istoj poziciji. Samo ćemo ispružiti gornju nogu. Odlično. Flex. Tako da peta ide u smjeru dalje. I vući ćemo nogu naprijed. Dokud ide? Vraćat ćemo ju nazad. Podići ćemo lagano gore koliko ide, a da se ne pomuti sve ovdje, spustit ćemo dole i vratit ćemo u početnu poziciju. Cak. I ponovno to. Ponovit. Ispruži, naprijed, nazad, gore, dole i vrati. Još jednom ispruži, naprijed, nazad, gore, dolje i vrati. To je
odlična vježbica za cijelu nogu i za kukove, tako da će vam biti jednostavno za raditi, zato jer niste na vlastitoj težini, nego radite u ležećem položaju. Sada smo se ugrijale, malo zagrijale, odradile neke vježbice, a sada ćemo malo zaplesati. Može. Može. Koreografija je dosta jednostavna, mislim da ćete moći svi s nama otplesati i Karla i ja ćemo ju pokazati više puta. Jesi spremna? Može. Idemo. Znači krećemo. Desno rame, lijevo rame i dva puta desno. Desno, desno, zatim lijevo. Lijevo, desno, lijevo, lijevo. U svemu tome samo prebacujemo težinu s desne noge na lijevu, pa ponavljamo desnu dva puta i zatim lijeva na desnu i lijeva dva puta. Ok? Idemo još jednom pa ćemo dalje. 5, 6, 7 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Odavdje. Veliki krug rukama ispred sebe. 1, 2, 3, 4. Noge, znači iz pozicije gdje smo završili ovdje, samo skupljamo sebi. Hop. I druga strana. Hop. Ok. Odavdje izbacujemo desnu nogu van. Imamo tri mala naglaska s rukama. 1, 2, 3, 4. Ok, iz početka. 5, 6, 7 i 1, 2, 3 i 4. 5, 6, 7, 8. Krug. Šest, sedam, osam. Odlično. Iz ovoga bacat ćemo noge zapravo. Zamislit ćemo da imamo imaginarnu loptu ispred sebe. Imamo kick desnom, desnom, lijevom, dole. I drugi smjer, lijeva, desna, dole. Sedam i čuk, čuk, hap, cak, cak, hap. Dobro. Znači završili smo iz ovoga, caka, caka, bum. I idemo odmah u to skakanje. 7 i 1 i 2, 3 i 4. Dalje imamo lagani slajd u desno. Desno, izvučemo i ruke i samo skupimo noge i pucnemo s prstima. Odavdje, da ću ti malo bliže, imamo salsa basic. Znači, salsa naprijed, salsa, pa strana desno, desno, pa lijevo. Odavde, polako, idemo prema napred, ali se onda malo predomislimo, pa odemo lijevo, zatim idemo prema nazad, pa se predomislimo, odemo naprijed lijevo i odavde otvaramo van, unutra, van i pljesak. Ekipa, naskakali se jesmo, oznojili isto tako. Obavezno se istegnite, a mi se vidimo u sljedećem videu.